Ето е двойката драганички. Тихо. Стягай краката. Иван Пейков, България. Иван Пейков, България. А председател на Македония? Ето. Е нашата съседка Македония. Нашата съседка Македония е председателът с Румъния. И колегите от Румъния. Знаме, че е приготвено. За шампиона. Ето всичко е готово за парада на нациите. Баже. Баже. Тук в тази група е варненския. Варненските позари се подготвят неотразимата бони. Да акцентираме на силните мускулни групи. Това за мускули и фитнес. Българския национален отбор. Ама! Нико не спаят. И погрешка на кучета автономно. Можеш да помахаш малко така. Поздравей. И в момента улавяме момента на идването на едни бъдещи шампиони. Техният треньор. Коментар в ефира, нали? Готови сме да ги смачкаме. И новата надежда. Новата стара надежда. Новата стара надежда. Ей, това не го снимай. Да отсуя американското попълнение на нашия отбор. Американските пехотинци засилват. Дамы и господа,
Dobrodošli na 20. prvenstvo Balkana u bodybuildingu, fitnessu i bodybuildingu. Stomak malo. Double biceps. Are Jovko! Svi vratite! Svi vratite! Bravo! Rekata! Relax. Spremni. From last three. Seberi krakata! Ajde, davaj, davaj! Ja? E, njela ti si mi se pozdrav. Ataka, krakata! Očna grudna poza. To. Ja, drž, drž. Bravo. Double biceps. Pare. Hajmo. Trbušni. Ajde, kurem. Davaj, krakata. Ja propuni se. Menjaj. To, kurki. Relax. Druga noga. Drž krakata. Relax, pozdrav. Tevi judges. Dišu lepo, dišu lepo. Ti pozim. Drži. Jaj, krakata, Jorko. Krakata. Nice job, Krakata! We're going to charge number two. Number two. Your team. Now you. Go one step back. She's time, Marie Katarina. Number two. Number one. Hi, Yoko! Number seven. Number. Bravo, Krakata! Signira! И умруться яблоко. Отпусти, отпусти пакутника. Краката, краката, трош! Трош, мишу! Отвари, бе! Отвари! А така! Браво! Браво, Йовко! Дабл байцепс. Айде, Йовко, до кой? Я думал, байцепс кожа. Краката! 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 Драш! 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 Malo naprijed, malo naprijed, samo u dušu. Malo naprijed. Srednji grdi! Bravo! I ubrštaj! Snagaj! Ubrštaj! Bravo! Grudi, grudi! Relax. Back, double biceps. Atka. Ne se ne kva. Zadnja, dupla biceps. Dva biceps. Svivaj, gori glava. Abdominals and thighs. Stomak i butine. Kurenu bedre. Etka drž! Zapadili! Bravo! Daj kurenu! Daj drži krak! Relax. Relax. Thank you. Drže! Krakata se! One step. Diši, diši! Utili nazad, utili. Pavno. Pavno. Drž. Drž. Svijera kad točne, drž. Pavno. Kuka, kuka, kupona, a, smala mikrofona.
Ама че обичава да преживам, че не скача ти го шона. Мене си пребил, също като ти подил. Това е моя стил, бъд ти готов да те прегази фил. Че музиката че вече, аз съм пъна тип. Също да ми деса, също като на топил. Но сега това не е. Без въобще да разбира и въобще да му е ясно какво да се прави. Факт е това, много хора в България живеят по мапа. Jedna dupla biceps poza. Drž, drž pouze. Dobro, fidej. Dobro, teď jsem si šel jít. Lakte na gole, lakte na gole. Lako, lakte na gole. Relax. Možu. Vane, lakte na gole. Čau, hlad sprej. Vrňa, sen. Eberčo! Relax. Side chest. Grudna poza. Čak, ne mislim, ja prvi. Posličava, boš. Posličava. Prezidio si malo. Relax. Back, double biceps. Sadna dupla biceps poza. Dobro. Sik. Zimlje lakite, za lakitite. Lakite na gole. Relax. Overko. Back, flat spread. Daniela, ti si mu spoznal? A... Drž! Marko, drž! Relax. Uvěrku. Simon, biceps. Tricep spoznal. Kdyby kolema, kdyby kolema! Postěl muskuly! Čajer, statika! Postěl muskuly, stihni! Relax. Abdominal se bajs. Stomak i butine. Relax. Judges, hear you. I am one. Alex. Rednia, dupla biceps poza. Relax. From the last spread. Marko, boli se za tretu ljastu! Ok, Zadu! Bravo, Zadu, nagi se naprijed! Naprijed se nagi! Relax! Ovo je malo, ajmo sad! Fino, sjedi dole na nogu, ajde! Sjedi na nogu! Bravo, vamo se okreni sudijama, jer te vidi vamo sudije! Bravo, okreni se sudijama vamo! Relax! Back, double biceps! Marko, Josje! Ajde, Dadu, da baci fino nogu, dupe, sve, je tako! Ajde sad! Nagi se nazad! Nazad se nagi! Nazad! Bravo! To! Bravo, Dadu! Back, lat spread! Ajmo, nazad! Dupe! Ajde! Drže! Bravo, Dadu! Dupe, nogu, sve! Relax! Side triceps! Ajde, Dadu! Watch na triceps pozad! Idemo, sjedi opet, fino! Ajde. Drošaj! Okreni se vamo, sudija. Drošaj! Okreni vamo, sudija, vidi. Uzmira katru, da ćete... Tako, okreni se vamo. Relax. Abdominals and thighs. Spomak u drugi. Ajde, ovu desnu. Nogu, ajde. Prilipo je, staje! To! Kraka! Staje! Bravo, Dadu. Bravo. To! Relax. Drošaj, ovo se prilije, krakata, drošaj! You must go back. Step. Ježine, stani u tu relax poze, Armine. Tako, pak.
takmičar broj 8, Rapalom Ivan, Bugarska. Daj! Ajmo, noge zategni. Tako, nogu drži. Stavi malo u koljenu, stavi malo u koljenu, tako drži. Relax. To, bravo, Saki. Au, lat spread. Hajde, opet nogu isto. Isto nogu lat. Hajde. Nogu gore, u koljenu stavi tako. Sad lat napravi. Tako, tako. Bravo, bravo. Bravo, bravo, Saki. Bravo. Bravo. Hajmo. Ajde, sakrije, fino, noga. Idemo, hajmo. Ajde, uđi u pozu. To, to, tako, to. Back, double biceps. Zadnja dupla biceps poza. To, sakrije, tako, drži dupe. Ložu, tako, bravo. Bravo, sakrije, bravo. Hajmo, dupli biceps pređe, ajde. Poziraj. To, poziraj. Relax. Poziraj. Back, flat spread. Odmah, ajde, odmah poziraj, sakve. Poziraj odmah. Bravo, bravo. Bravo, to. Idu tako. Side triceps. Počna triceps. Ajde. To, spuši, to, spuši, da, ti se vidi. To. Relax. Bravo, bravo. Abdominal stabilize. Hajmo. Stomak i butine. Hajmo, noga, fino, stavi u koljenu malo. Eto, tako zategni. Malo u koljenu stavi, slobodno. Malo u koljenu stavi, bravo. Tako. O, bravo. Bravo, nogu, nogu, fino, u koljenu. Relax. Neće competitors. Have you done comparative posing? Step back for the judge number 3 competitors. Ready to go?
O, Saki, drži relax, fino, drži relax, sorry. Bravo!
Zlatko Berbić, direktor agencije Koloseum, i Ivan Perko, delegat iz Bugarske. Poki! U kategoriji juniori bodybuilding do 75 kg u finalnom dijelu šesto mjesto zauzeo je Staršević Haris, Bosna i Hercegovina. Na petom mjestu Festila Katalin, Rumunija. Četvrto mjesto Jordanov Blagoj, Makedonija. Mjesto broj 3, Čekić Sanel, Bosna i Hercegovina. Mjesto broj 2, Nikola Milanović, Srbija. I prvo mjesto u ovoj kategoriji osvojio je Tihom Jovko, Bugarska. Milanović Nikola, Srbija, i Čekić Sanel, Bosna i Hercegovina. Bravo! Pristupit ćemo proglašenju pobjednika u kategoriji 75 kg, a diplome u ovoj kategoriji dodijeli će Sanela Terzo. Mjesto broj 3, Rapalov Ivan. Bugarska. Mjesto broj 2, Junuzović Ermin, Bosna i Hercegovina. Mjesto broj 1, Balaz Arpad, Srbija. Balas Arpad, Srbija.
Juno Zurić Admin Bosna i Hercegovina i treće mjesto Rapalov Ivan Bugarska. Balaš Arpad, prvo mjesto u ovoj kategoriji. Bravo!